Zlatni konci litnje zore došli su u njene dvore da bi moju ljubav budili. Svitlo nekjoj ljubi lice, lipo kao cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Zlatna mriža njenog tila dušu mi je uvatila, da je bacim nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, bile dvore moje pokore. Života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca nađem put. Cijelega života moje tilo je bez nje, kad cviće bez vode. Zlatna mriža njenog tila dušu mi je uvatila, da je baci nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, bile dvore moje pokore. Života ja sam ti, ja samo nju, da do njenog srca nađem put. Cijelega života moje tilo je bez nje, kad cviće bez vode. Ja sad već mogu reći, dragi prijatelji, dobar vam dan, dobrodošli u Dugopolje, dobrodošli u ovaj prelijepi hotel Katarina, u ovu prelijepu kongresnu dvoranu. Drago mi je da smo evo po treći puta u vatrogasnoj Lijepom našom. Pa Nenad je, naš dragi domaćin, Nenad Radojčić, shvatio veličinu i kvalitetu projekta kojeg ja, eto, sticajem okolnosti vodim već 24 godine, gdje povezujemo zelenu i plavu Hrvatsku, istok i zapad, sjever i jug, i kaže on, pa moji vatrogasci su ti jednako tako povezani, jedna velika obitelj, pa nema razloga da mi ne krenemo i vatrogasnom Lijepom našom, i krenuli smo, eto, tamo od mog dragog prijatelja Zelića iz Petrijevaca, došli do Trebarjeva desnoga i evo nas sada u Dugopolju. Zato molim vas jedan veliki, veliki pljesak za Nenada Radojčića, koji je inicirao i čija je ideja. Ali evo i njih, evo, došao je ovdje da svi zajedno obilježimo 20. obljetnicu njihove podružnice vatroprometa, Dalmatinski vatrogasac. Pa evo za moje dalmatinske vatrogasce i djelatnike firme Vatropromet,
na čijem je čelu, eto, 24 godine, njezin vlasnik i osnivač Nenad Radojčić. Pa počelo je sve, evo sad će biti negdje točno rođendan 4. studenoga 1994. godine u Zagrebu, da bi sada izraslo u najjače veleprodajno i maloprodajno poduzeće za vatrogasnu opremu i zaštitnu opremu u Lijepoj našoj, sa podružnicama u Osijeku, u Splitu, u Rijeci, u Banjoj Luci i naravno glavno sjedište je u Zagrebu. Nima Splita do Splita, nije daleko, vidimo ga skoro odavde iz Dugopoja. Ja ću se maknuti da vidite ove djelatnice i djelatnike. Pogledajte kako je to lijepo vidjeti. Svi su na okupu iz svih podružnica i centrale firme. Našeg Splita. Ali, molim vas, jednako tako i pljesak za puhački orkestar DVD-a Otočac, koji su ove godine obilježili 150 godina vatrogastva u Otočcu, a 133 godine je ovaj orkestar aktivan pod ravnanjem Marinka Krmeca. Pam, pam. Eto ga. Svi smo tu, evo, pogledajte ih. Predivno, svaka čast. Nenade, svaka ti čast, evo, uspio si sve dovesti ovamo, uspio si sve nas zajedno okupiti, rekao sam već, krenulo je to iz Petrijevaca preko Trebarjeva desnog do Dugopolja, a dogodine već svidjelo se mojim tamo iz Trebarjeva desnoga i kažu dogodine ćemo mi našu obljetnicu proslaviti, pa ja mislim da je došao red da nas i ti pozdraviš, dame i gospodo. Nenad Radojčić, glavni krivac ove naše vatrogasne Lijepom našom, a moram reći da smo svi ponosni što je već 2. godinu zaredom predsjednica Republike, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović i pokroviteljica ove manifestacije. Hvala joj lijepa i jedan pljesak za više nego aktivnu našu predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Hvala, dragi Branko. Poštovane dame i gospodo, dragi moji prijatelji, sestre i braća vatrogasci, uvaženi izaslaniče predsjednice Republike, poštovani i dragi državni tajniče iz Ministarstva energetike. Imam osobitu čast da vas sve skupa pozdravim u ime svih djelatnika firme Vatropromet, da vam se zahvalim na vašem zaista lijepom dolasku i nadam se da ćemo se zajedno družiti do kasnih sati. Najljepše vas molim da odamo počast našoj domovini Hrvatskoj, našem vatrogastvu i da odmah u produžetku damo i minutu šutnje za one koji više nisu sa nama.
za minutu šutnje. Minutu šutnje dajemo za sve preminule vatrogasce, za branitelje naše domovine. Neka im je svima vječna slava i hvala. Ja bi sada zamolio djelatnike dalmatinskog vatrogasca da zauzmu mjesto u radnom predsjedništvu, a djelatnike iz ostalih podružnica i iz centrale u Zagrebu da zauzmu svoja mjesta kako bismo mogli započeti s ovim službenim dijelom, ali nitko još nije rekao ono što je najvažnije. Vatru gasi, brata spasi. Da pozdravimo eto tim tradicionalnim vatrogasnim pozdravom, a sve nas će još jednom pozdraviti naš domaćin, direktor Vatroprometa, još ću jednom reći, zaista čovjek koji je puno toga uložio da bi objedinio vatrogasce, evo i na ovaj način, vatrogasnom lijepom našom, gospodin Nenad Radojčić. Hvala lijepo. Gospodinu Branku je krenulo od kad se druži sa nama, mislim krenulo mu je puno bolje, jel? Sad mu je u zenitu njegove karijere novi projekt vatrogasnom lijepom našom. Poštovane dame i gospodo, imam posebno ugodnu i dragu dužnost i odgovornu da pozdravim sve naše drage i poštovane goste. Pa mi dopustite da u ime pokrovitelja svečanosti predsjednice Republike Hrvatske gospođe Kolinde Grabar-Kitarović pozdravim saborskog zastupnika i predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice gospodina magistra Antu Sanadera. Srdačno pozdravljam državnog tajnika u Ministarstvu energetike gospodina Ivu Milatića. Malo sam krivo izgovorio Milatić. Trebao sam pozdraviti župana Splitsko-dalmatinske županije, međutim on se ispričao radi neodgodivih obaveza koje ima u Trogiru, pa evo pozdravit ćemo ga kasnije kad dođe. Obećao je. Pozdravljam potpredsjednicu Skupštine Zagrebačke županije i načelnicu općine Gradec, gospođu Ljubicu Ambrušec sa svojim suprugom. Suprug je inače predsjednik vatrogasne zajednice te općine. Gradonačelnik Trogira, da li je stigao? Nije. Dobro. Danas je 800 godina čega u Trogiru. Načelnika općine Dugopolje, gospodina Pericu Bosančića. Pozdravljam svoga prijatelja, načelnika općine Petrivci, gospodina Ivu Zelića sa suradnicima. Ne poznam gospodina. Da li je došao načelnik općine Klis? Nije. Je? Nije došao. Dobro. Ispričavam se. Bio sam jedini verifikacijska komisija, pa sam onda vjerojatno malo promaknuo. Pozdravljam zamjenika gradonačelnika Solina, gospodina Tihomira Bečka. Je li on stigao? Nije ni on, dobro. Predsjednika općinskog vijeća Grude iz Bosne i Hercegovine, gospodina Draženka Vranješa. Imam veoma radosnu i obavezu i dužnost da pozdravim ravnatelja Ravnateljstva za robne zalihe, gospodina Damira Euzbašića. Nama je naš gradonačelnik u Zagrebu obećao da će doći, ali ipak nije mogao zbog svojih brojnih obaveza koje ima, pa je poslao svoju jednu dobru delegaciju na čijem je čelu gospodin Stjepan Kemfelja. Inače stari vatrogasac iz DVD-a Kašina. Mislim ne po godinama nego po stažu. Pozdravljam svoga prijatelja, jednog velikog čovjeka našeg vatrogastva, glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske, gospodina Slavka Tucakovića. Gospodin Ptiček nam nije stigao. Pozdravljam pomoćnika glavnog vatrogasnog zapovjednika za priobalje, gospodina Tomislava Vuku. Evo, jako mi je drago da ovako zajednički mogu pozdraviti sve članove predsjedništva i operativno-tehničkog stožera Hrvatske vatrogasne zajednice, dakle ljude koji su evo došli ovdje, pa vas molim da
damo jedan veliki pljesak, ali njih predvodi moj predsjednik Mijo Brlečić, koji je ovdje, ali kojem treba uputiti jedan posebni pljesak. Europska unija je rekla da u nekim ovako organizacijama treba biti 40% žena. On ima u svojoj delegaciji 99% žena. Pa jedan veliki pljesak. Evo. Naši prijatelji iz Bosne bi rekli harem. Pozdravljam gospođu Siliju Desić-Basarić, ona je predstojnica državne uprave u Sisku ili Sisačko-moslavačkoj županiji. Posebno mi je drago da mogu pozdraviti ljude koje sam nedavno upoznao i s kojima smo nedavno počeli surađivati. To su naši poslovni partneri, prijatelji i vatrogasci iz Bosne i Hercegovine. Dakle, iz svih entiteta, tamo ih ima malo više. Dakle, iz Tuzle nam dolaze prijatelji gospodin Nedžad Hamzić i Jasmir Buljubašić, dakle, zapovjednik javne postrojbe i šef civilne zaštite. Jedan veliki pljesak. Iz Prijedora nam dolazi Nebojša Miljuš. Evo, molim jedan veliki pozdrav. Šef njihove postrojbe. Sad ovaj iz Foče, on je trebao doći ovdje, ali je zaboravio pasoš, pa je onda se morao vratiti sa naše granice. Mi smo u Europi, jel? Pozdravljam vatrogasce, ovako sad malo ću ukrupnije. Tomislavgrada, Gruda, Ljubuškog, Posušja, Širokog Brijega, Mostara, gospodina Petra Jurića, Čapljine, gospodina Mate Jurkovića i Čitluka, gospodina Silviju Ostojića. Evo, molim jedan zajednički pljesak za sve. Hvala vam na dolasku. Imam osobito dragu dužnost da pozdravim gospodina Kristijana Rajsla, direktora prodaje Magirus Lora, dakle iz Austrije, jedne firme sa kojom naše poduzeće izuzetno dobro surađuje u posljednjih nekoliko godina. Pa molim jedan veliki pljesak za njega. Welcome to Croatia, enjoy with us. Pozdravljam i sve ostale drage goste, vatrogasce iz svih županija Republike Hrvatske, gotovo svih, prijatelje, suradnike, rodbinu, sredstva javnog priopćavanja, Klapu Pasiku, koja je ovdje u velikom broju, Tonija i Margaritu, dakle prva mandolina i prva violina, dakle budemo sve zajedno zapljeskali, Next Band koji će nas zabavljati malo kasnije, osoblje hotela Katarina, posebno gospođu Margitu koja se ovako potrudila da nam ovdje bude lijepo, i šećer dolazi na kraju, živu legendu naše estrade, gospodina Branka Uvodića. Ajmo za sve nas jedan veliki pljesak. Rekao sam ja, pod krajem mu se posrećilo da bude sa nama. A ipak je šećer sasvim na kraju, dakle to je nešto što ću sad vas zamoliti za jedan veliki pljesak. To su vrijedni zaposlenici firme Vatropromet, dakle ima nas puno, vidjeli ste nas. A posebno one koji danas slave, to su naši dalmatinski vatrogasci, pa molim jedan veliki pljesak za sve nas. Jer da nema njih, ne bi ništa od ovoga bilo, ne bi se ni nalazili. Hvala vam, dragi djelatnici, na vašem trudu, na vašem radu. Inače, Splitska poslovnica je naša najbolja poslovnica. Još jedan pljesak za Splićane. Ja bi volio da si mogao i za Hajduka reći da je tako, ali dobro, bit će jednom, što sada? Šalimo se, naravno. Pa evo, 20 godina, nije malo, punoljetstvo i to čvrsto, ono skoro i na američki način. Sad bi tu bilo po meni pase da smo čitali neke referate o 20 godina dalmatinskog vatrogasca i zato su naši domaćini organizirali jedno snimanje, jedne krasne video informacije. Josip Jadrijević, inače predsjednik DVD-a iz Primoštena, je autor ovog uratka. Moram vas odmah na početku upozoriti na neke uznemirujuće kadrove. A o čem se radi? Jedan Dinamovac i jedan Hajdukovac su zajedno u jednom kadru. Nemoj odmah. Torcida i Bad Blue Boys. Da. Evo, šalimo se naravno, pa evo, pogledajmo svi zajedno i uživajmo u ovom video uratku. 20 godina dalmatinskog vatrogasca. Evo, ponosni Ante zadnji napušta bojište. Šta ti? Pa vidio sam tamo nogomet igraš, sad gitaru uzimaš u ruku, majko, polivalentan, zaista.
Evo sad će se vratiti na svoja mjesta. Molim- Naime, Molim, čekajte. samo sekundu, molim režisera našega filma da prikaže vatrogasca iz DVD-a Otočac. Može? Dobro. A ja ću reći kad smo bili na prvoj našoj vatrogasnoj Lijepom našom, bili su tamburaši, jel tako? Došli smo u Dalmaciju, tu je Klapa, znate i sami da je od 2012. godine u registar zaštićene nematerijalne kulturne baštine uvrštena i dalmatinska klapska pjesma. Naravno, riječ je o UNESCO, specijaliziranoj organizaciji Ujedinjenih naroda. A kada je klapska pjesma u pitanju, tu su i moji dragi prijatelji, članovi Klape Pasika iz Kostanja. Molim jedan veliki, veliki pljesak za ove momke koji uvijek to s ponosom ističu da su iz kraja legendarne Mile Gojsalić. Tamo su na tradiciji pučkog i crkvenog pjevanja došli do ove dalmatinske klapske pisme. Od 1998. godine nastupali su na brojnim manifestacijama, 2 puta drugo mjesto u Omišu na festivalu dalmatinskih klapa, 2 puta su drugi bili na festivalu dalmatinske pisme u Kaštelima i u Crnoj Gori pobjedili također na festivalu klapske pjesme. A kapetane, jesmo li spremni? Klapa Pasika i uz određeno pojačanje. Tamo je Margita, Branko. molim jedan veliki, veliki pljesak za ovu prekrasnu damu i za Tonija koji će svirati mandolinu. A hoćemo li pozvati naše drage prijatelje, vatrogaskinje i vatrogasce da se pridruže i da nam pomognu? Ne, ja čekam 5 minuta da ja počnem govoriti. Pa nećeš još, pa znaš kad ja uhotim mikrofon nema šanse. Evo, Prije nego što, inače Klapa Pasika, ovo kad oni danas otpjevaju, oni će na rang listi Pasika, molim te, Pasika. Ja sam iz onih krajeva gore. Sigurno se pitate zašto je ovaj vatrogasac, inače naš dragi prijatelj Marinko Krmec, predsjednik DVD-a Otočac, koji je prije par dana proslavio 151 godina svoga društva, zašto je on ovdje na slici? Ali još važnije pitanje, zašto se ovako kiselo smije? Šta mislite? Ajde, majstori, pogodite, gledajte malo. Zato što ćeš ti pjevat sad, ne? Nisam ja tak smiješan. Pogledajte malo kako mu oznake stoje, obrnuto. On je za to optužio svoju ženu, a ja se bojim da je on to sam šivao. Znate? Zato se on kiselo smije. Kad sam se rodio, nakon par godina, otac i majka su me upisali u školu za violončelo i to je bio jedan instrument prekrasan, međutim neatraktivan, za djevojke, djevojčice i tako dalje. I onda sam ja prešao na nešto drugo, a to je ovo što svira ovaj gospodin Toni, to je mandolina i dosta dugo godina sam to svirao, bio mi to vrlo dragi instrument. Kako su rasli dubrovački trubaduri, tako sam nekako ja njih malo onako skidao koliko sam mogao, Nakon toga sam prešao na gitaru, ne sviram ja baš predobro, ali mislim da će mi Klapa Pasika, Toni i Margarita pomoći da mi pjevamo sada svi zajedno jednu staru dalmatinsku pismu koju ja inače obožavam od malena. Ajmo, 3, 4, sad.
Bravo, bravo, toliko za sada što se glazbe tiče. Kad je već glazbeni dio bio u pitanju, slučajnost ili nije, i u mjestu održavanja prve vatrogasne Lijepe naše u Petrijevcima bila je i ova televizijska gostovala, tako isto slučaj i ovdje sa Dugopoljem, i ovdje smo na stadionu snimali emisiju, bilo je predivno, a evo i vjerujem da će biti lijepo i predivno ovdje obilježavajući 20 godina više nego uspješnog, čuli smo to, rada i djelovanja dalmatinskog vatrogasca. Pa, direktore, red je da odamo priznanje onima koji su tijekom ovih 20 godina dali svoj veliki obol uspješnosti i firme Vatroprometa, jednako tako i dalmatinskog vatrogasca. Ja se slažem, ali mislim da bi sada ipak načelnik općine Dugopolje Joj, pardon, reći nekoliko vidiš. riječi. Vidite kako iskusan voditelj pa napravi grešku, ovo mu je već druga. Ajmo, načelniče, izvolite. Da, evo, gospodin Perica Bosančić. Gospodin Perica, to je za ono što sam rekao za pjevanje, to je to. Gospodine Voduć, ja sam mislio da smo mi prijatelji, a ne znam Evo, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime sudomaćina ove proslave općine Dugopolje. Evo, mi smo prošle godine proslavili 20. obljetnicu, tako da ove godine imamo priliku čestita Vatroprometu, to jest njihovoj podružnici, 20. obljetnicu vrlo, vrlo uspješnog rada. Nakon ovog filma u kojem smo vidjeli panoramu općine Dugopolje, meni je više profesionalna deformacija da počnem pričati o općini Dugopolje, o uspjesima općine Dugopolje, o našoj zoni, ali ću vas poštediti toga, nije ni vrijeme ni mjesto za nešto tako, ali ne mogu izbjeći da ne spomenem naše vatrogasce, naš DVD Dugopolje koji je supokrovitelj ovog događaja. Općina Dugopolje od samog svog osnutka stvarno vrijedno i potpuno prati razvoj vatrogastva. Naš DVD Dugopolje, dičimo se s njim da je jedan od najopremljenijih DVD-a u županiji, možda i u Hrvatskoj, te sigurni smo da smo vrlo dobre mušterije i da smo bar mali dio ovog uspjeha Vatroprometa. Evo, ove godine smo čak 100.000 kuna uložili u opremu naših vatrogasaca, želimo da su sigurni, želimo da su dobro, najbolje opremljeni, da mogu servisirati sve potrebe kako u općini Dugopolje, tako i u županiji gdje su god potrebni. Tako hvala Vatroprometu što nas prati, hvala na njihovim savjetima, na svesrdnoj pomoći, želim im jako puno uspjeha u radu, a svima vama da se ugodno osjećate u vašoj i našoj općini Dugopolje. Hvala. Hvala načelniku općine Dugopolje. A sada možemo sa priznanjima krenuti, ali fali ti tvoja desna ruka, gospođa Jelena Štefanac, koju pozivamo i jedan pljesak za nju. Evo je, tu je, tako je.
Ona će zajedno s našim domaćinom, direktorom, uručiti više nego zaslužena priznanja zaposlenicima podružnice Dalmatinski vatrogasac. Rekao sam već, a čuli ste i na filmu, da je ova naša podružnica najbolja podružnica u tvrtki Vatropromet, postiže najbolje rezultate s obzirom na broj ljudi koji u njoj rade. Vrlo su aktivni, vatrogasci su, oni koji nisu su ljubitelji vatrogastva i zato ta poslovnica postiže odlične rezultate. Ja se kao direktor firme zahvaljujem, pa bi molio gospodina Ivana Barića, Mihajlu Boršić-Izmić i Ivanu Ercegović da prime od mene jedan poklon. Koverte su malo veće, ali nema baš toliko para unutra, ali za sve je plaćen porez i prirez, bez brige budite. Dragi moji djelatnici, ja vam čestitam, a valjda će vam čestitati i drugi. Evo, pljesak jedan. Očito da je Nenad dobro prepoznao da vatrogasci i kao trgovci mogu dobro napraviti, najbolje znaju što vatrogascima treba i što ponuditi. A sada? Sad ovako, Ante Milišić je šef ove podružnice, mi smo suradnici, mi smo prijatelji. Evo vidjeli ste gdje smo se upoznali, u Čakovcu, kod našega Željka Besedića, našega prijatelja koji je ovdje sa svojim sinom, koji je sada, jabuka ne pada daleko od stabla, tajnik vatrogasne zajednice Županije Međimurske. I od tada do danas neprekinuto imamo fantastičnu suradnju. Ni jedan puta, Ante, ajde reci glasno i jasno, ni jedan puta nismo imali neki sukob, bilo koje vrste. To je sve uvijek bilo fantastično. I Ante, ovako, ja mu se moram zahvaliti sa jednom pjesmom, naime, čuli ste svi za Seve, jeste? Znate ko je Seve, znate. Da sad ne kažem puno ime i prezime. Ona sa štiklom, jel da? Molim malo tišine. Ante, nemoj da se sukobimo sad na kraju. Ta Seve ima jednu tezu, ona ide ovako. Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je, Gospe moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila boja. Prva mi je, Gospe moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila boja. Ante se ne slaže s tom tezom, njegova teza je drugčija. Dalmatinac, Dalmatinac, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je bila boja, druga mi je ljubav tvoja, a tek treća, Gospe moja. Prva mi je bila boja, druga mi je ljubav tvoja, a tek treća, Gospe moja. Mislim da je njegova teza dobra, ali on je veliki Hajdukovac i ja sve više počnem navijati za Hajduk. Nenade, prije jedno 40 godina još si ti mogao i o transferu u Hajduk razgovarati. Ali bi ja sad molio svoja dva, možda i najbolja suradnika iz zagrebačke lokacije tvrtke, gospodina Ivana Škofića i Borisa Radanovića da dođu, ali da stanu mirno ovdje ispred. Neki iluzionistički trik. Transparentnost. Ante voli jednu ženu, ona dolazi iz jedne sjeverne županije, sa jednog brda koje se zove Bilogora. Mislim, za vašu informaciju, tamo i glavni zapovjednik ima grunt, vrlo blizu, ali nije ih on spojio. Dakle, to je selo Botinac koje se nalazi na braniku obrane od najezde iz Koprivničko-križevačke županije prema Bjelovarsko-bilogorskoj. I ako ona stavi rampu, tamo niko ne može proći. Mogu ja dalje? Radi se o tome da se oni jako vole i moglo bi se dogoditi da oni vrlo brzo odu prid oltar, kako se kaže po dalmatinski. Pljesak jedan, može? Ajde. Ne daj se, Ante.
Ali da bi se to moglo dogoditi, njima će trebati određena oprema. Znate, prvo se ide u državu pa se tamo nešto potpisuje, onda se ide u crkvu pa se valjda i tamo nešto potpisuje, daju se neki šoldi i tako dalje. Ali nakon toga dolazi prva bračna noć, znate, a za prvu bračnu noć potrebni su upravo oni artikli koje sad Škofić i Radanović drže u svojoj ruci. Ispod njihove kože teče plava krv, a ispod njegove teče bila krv. Ante, primi poklon od ove dvojice, ali ga malo razmotajte samo. Znate koji su to artikli? Ne znate, ne možete pogoditi. Ne, otvori, izvadi van, ovaj si smotan, ajde. Nemojte se bojati. Raširite to malo, ajde. I neka se ovjekovječi u vas, raširite to, ej, šta ste drveni? Najveća Hajdukova zastava. Nije to zastava, to je posteljina za prvu bračnu noć. Ajde, slikaj se tu sa njima, ajde. Ovo još nije viđeno, mislim ova dva Dinamovca, on Hajdukovac, ali dobro. A šta, bez Kušina će? Bez put. Kušina će oni biti, to nema za Kušin preslaka. Evo, Ante, možemo. A ono nek mu Kušin dalje. bude Stina, jel tako? Da, nek mu bude, da. Evo, ovo je bila mala šala, ali evo, ja bi se Ante htio zahvaliti također sa jednom kovertom, ona je bijele boje, nije plave, isto je plaćen porez i prirez na sve. I ja ti čestitam na tvom radu i nadam se da ćemo još dugo godina lijepo i uspješno surađivati na zadovoljstvo svih nas, ali i na zadovoljstvo vatrogastva Republike Hrvatske. Hvala vam lijepo svima. Naš drugi dragi domaćin Ante Milišić je htio se zahvaliti malo, pa da. Ajde Ante, izvoli. Još jednom pozdravljam sve prijatelje i ovaj veliki skup. Na početku ovoga skupa mislim da smo izostavili jednoga velikoga čovjeka i moga velikog prijatelja, neka mi niko ne zamjeri. Molim vas jednim velikim pljeskom, pozdravite mi Dražena Slavicu. Dražene, evo, zahvaljujem svima vama i Draženu što ste nam ukazali povjerenje i uveličali ovu našu proslavu. Ja neću biti dug, samo ću kazati da vam puno hvala, puno nam znači vaša podrška i vaš dolazak i onima koji su se naknadno ispričali, tako da nadam se da smo do sad uvijek bili u mogućnosti da vam pomognemo, da vam budemo na usluzi i privatno i poslovno, da će tako i dalje ostati. Mi ćemo se truditi i dati sve od sebe. I zato vam svima skupa još jedno veliko hvala. Drago mi je da vidim naše prijatelje iz susjedna Bosne i Hercegovine, da vidim naše prijatelje iz Austrije, Bog Mateja iz Slovenije. Tako da, evo, drago mi je da smo tu. I nadam se da ćemo ostati i dalje i da će ova večer ostati u dobrim sjećanjima, da ćemo se poslije krasno zabaviti. Rekao oni kad prođe ovaj službeni dio, kad maske padnu da će onda biti još bolje. Evo, ja sad imam samo jednu želju, a ta želja je da u svoje osobno ime, u ime svojih djelatnika, znači Ivice, Ivane i Mihajle, direktoru zahvalimo na svemu, jer imamo jedan odnos, ne direktor, djelatnik, nego mogu slobodno reći ujak, strina, ujak, kako li već, tako nešto obiteljski i mi mu se želimo zahvaliti. Molim kolegu Ivicu da donese poklon za našeg direktora, on da to ne zna, a samo kažem da je za ovu prigodu nogometni klub Hajduk Split, Hrvatski nogometni Hajduk Split, izradio jedan poseban dres sa logotipom Vatroprometa u njegovim bojama i da krase njegove prostorije i neka ga čuvaju. Neka nam Hajduk i Vatropromet žive vječno. Hvala lijepo. Bravo, bravo. Ali ovaj ti je bez oznake Vatropromet. Ovo si 100 godina Vatroprometa, tako će biti i 100 godina Hajduka je bilo. Eto ga, bravo, bravo još jednom. Hvala Anti i djelatnicima Dalmatinskog vatrogasca što misle na gazdu.
Ajde svi slikat se, ajde djevojke. 20 godina je lijepo vrijeme u ovim više nego turbulentnim vremenima. Eto ga, još jednom iskrene čestitke i gospođa Jelena Štefanac je tu, tako je. Pa kad su oni već ovdje na pozornici, naš domaćin, gospodin Nenad Radojičić i zamjenica mu, gospođa Jelena Štefanac, sada ću zamoliti da dodijele zahvalnice pokrovitelju i supokroviteljima svečanosti. Zato molim saborskog zastupnika i predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, magistra Antu Sanadera, da dođe na pozornicu i da primi zahvalnicu u ime pokroviteljice ove svečanosti, predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. A također će magistar Ante Sanader primiti zahvalnicu za Hrvatsku vatrogasnu zajednicu. Molim i glavnog vatrogasnog zapovjednika Republike Hrvatske, gospodina Slavka Tucakovića, da primi zahvalnicu za Državnu upravu za zaštitu i spašavanje. Eto, hvala lijepa. Molim sada našeg drugog domaćina, Antu Milišića i gospođu Mihajlu Boršić-Izmić, da predaju zahvalnice sljedećim vatrogasnim organizacijama. Vatrogasnoj zajednici Splitsko-dalmatinske županije. Pozivamo gospođu Olesiju... Nema nje, opravdala je. Ali tu će gospodin Sanader primiti, tako je. Također zahvalnica vatrogasnoj zajednici Dubrovačko-neretvanske županije. Je li gospodin Ivo tu? Evo ga gospodin Ivo Franušić. Predsjednik vatrogasne zajednice županije Dubrovačko-neretvanske. Također i vatrogasnoj zajednici Šibensko-kninske županije molimo gospodina Antu Lušića, člana zapovjedništva vatrogasne zajednice. Zahvalnica ide i vatrogasnoj zajednici Zadarske županije. Gospodin Željko Tulumović, član zapovjedništva. Molimo da na pozornicu dođu i predstavnici supokrovitelja proslave, to su DVD Dugopolje. Pozivamo predsjednika Anđelka Bosančića. Lijepa slika. DVD Vranjic, predsjednik Ivo Grubić. Sad onaj inkriminirani predsjednik DVD-a Otočac sa krivo zašivenim oznakama, Marinko Krmec. Ili je to bilo šivano poslije vatrogasne zabave? Ja mislim da je to bilo to. Da, pa kad nije ni došao doma. Tako. I evo sada... Branko, ja vas molim samo malo da kažem,
više mi uniformu u Zagrebu neće šivati nego u Splitu. Jer je to u Zagrebu napravljeno, samo da znate, je tako. Povreda Poslovnika, Marinko. Malo se Molimo. prešao. Sam je šivo oznake. DVD Primošten, predsjednik Josip Jadrivić, autor naše video informacije o dalmatinskom vatrogascu. U povodu 20. obljetnice podružnice poduzeće Vatropromet želi se podsjetiti prvih dana rada na području Dalmacije i Hercegovine. Molim direktora Vatroprometa, gospodina Nenada Radojčića i zamjenicu, gospođu Jelenu Štefanac, da dodijele zahvalnice prvim kupcima sa spomenutih područja, a koje datiraju iz 1995. godine, dakle prije otvaranja same podružnice u Splitu. Ja ću reći par riječi vezano za to. Dakle, ja se našim prvim partnerima i prvim kupcima od srca zahvaljujem. Oni su nam dali povjerenje još dok smo djelovali i radili iz Zagreba, još dok nije bila osnovana naša podružnica. Oni su ostali naši prijatelji i partneri evo do današnjih dana i sada će naš prijatelj, naš voditelj Branko Uvodić pozvati te prve naše kupce da dođu kolektivno ovdje na binu, da se svi zajedno slikamo i da im uručimo ove prigodne zahvalnice. Evo ja Branko, sada. izvoli. Vatrogasna zajednica Dubrovačko-neretvanske županije, gospodin Stjepan Simović. Vatrogasna zajednica grada Dubrovnika, gospodin Stjepko Krilanović. Vatrogasna zajednica grada Solina, gospodin Nikola Perajca, predsjednik. DVD Metković, Stipica Bebić, predsjednik. DVD Bol, gospodin Goran Jekić, predsjednik. Vatrogasna zajednica grada Kaštela, gospodin Milivoj Taslak, zapovjednik. DVD Kuna, gospodin Niko Meštrović, zapovjednik. DVD Sinj, gospodin Saša Vuković i DVD Supetar, gospodin Nikola Martinić, zapovjednik. Hoćemo li sad po redu ili evo ovako će to? Gospođa Jelena je to i Ante pomaže, ništa bez Ante. Eto, i jedna fotografija, ajde Ante tamo stani za uspomenu. A nećete stati ovako u kadar. Treba širokokutni objektiv ovaj. Bravo, bravo, evo još jednom pljesak. Molim da sada na pozornicu dođu predstavnici vatrogasnih društava iz Hercegovine. Molim direktora da obrazloži ove dolaske. Moj dolazak koji sam već spomenuo u Bosnu i Hercegovinu, odnosno u ovaj hercegovački krš, južno od Sarajeva dolje, ostavio na mene jako veliki utisak. Upoznao sam mlade momke koji sada nasljeđuju one koje sam ja upoznao prije 25-6 godina kada sam prvi puta kročio na to tlo dok se stara država raspala, dok su postale nove države. Ja se tim svim vatrogascima iz tih područja, dakle i Gruda i Širokog Brijega i Ljubuškog i Tomislavgrada i Mostara zahvaljujem na jednoj suradnji koja je počela tada i ovim ljudima koji su danas ovdje i koji će primiti ove od nas zahvalnice da se prisjetimo tih dana. To su 3 dobrovoljna društva, ako se ne varam. Evo, vatrogasno društvo Čitlu, gospodin Silvio Ostojić. Da li je on ovdje? Nema Silvija, dobro. Vatrogasno društvo Grude, gospodin Svemirko Mikulić. Svemirko je ovdje. I vatrogasno društvo Široki Brijeg, gospodin Mario Barbarić. Ima li Marija? Ako nema, ti ćeš primiti za svu trojicu, jel može, pa ćeš im dati. Evo tako. I ti vjeruješ to? Vjerujem. A naši smo, Bože moj. Bravo, bravo, evo još jednom čestitke. Evo, Nenade, prisjetio sam se dok si ti iščitavao gradove. Obećali su doći, a nisu došli. Da, vidiš, da, evo, slušaj, tako. svuda smo organizirali snimanje, mi to zovemo tamo, ne zovemo lijepom našom, ne bi bilo pristojno, ali mostovi kultura su održani u svim tim gradovima koje si ti nabrojio. Eto ga, idemo istim koracima. Možemo dalje? Ja sad ne smijem ništa ni najavljivati, ni govoriti, tako tu piše.
Mali glazbeni predah. Intermezzo. Jedan. Svi smo se rodili, sastajali, rastajali i tako dalje sa pjesmama Olivera Dragojevića. Svi. Nema ni jednoga koji nije. Ja mislim da mu se i mi sada želimo odužiti evo sa jednom pjesmom koja je jako lijepa, a to je jedna od prvih pjesama u njegovoj karijeri. Jesmo li spremni, Margarita? Eto, još jednom veliko hvala i Oliveru Dragojeviću. Radio sam s njim više od 40 godina, proputovali smo ne samo lijepu našu, nego i sve krajeve gdje Hrvati žive i rade, gdje su nas zvali. Puno bilih noći, znaš, Nenade, smo zajedno radili i gotovo je bio sinonim za bilu noć, naš Oliver. A molim sada gospodina Felicija Parčinu da dođe na pozornicu. Feliciju ili ti Srećko kažu, jel tako? Jedan veliki pljesak za gospodina Parčinu. Dragi naš Felicio, dragi naš prijatelju, legendom vatrogastva Splita, Dalmacije i Republike Hrvatske,
Hvala ti što si nam dao povjerenje u onim prvim danima. Evo vidjeli smo na filmu, bio si prije 20 godina na našem otvaranju te podružnice. Kasnije smo zajedno radili, surađivali, bio si tajnik vatrogasne zajednice grada Splita, nakon toga si bio i zapovjednik, odnosno ravnatelj javne vatrogasne postrojbe grada Splita. Ostavio si veliki trag za vatrogastvo, a mi ti se kao firma izuzetno puno zahvaljujemo jer si u nama imao povjerenje, kako si znao nekad reći, nisam dao povjerenje onim razvikanim firmama, da im tako kažem pod navodnim znacima, nego dao sam povjerenje vama. Hvala ti na tome i mi ti se u prigodi ove naše svečanosti evo zahvaljujemo sa jednom zahvalnicom i sa jednim poklonom evo koji ćete sjećati na ove naše lijepe dane u prošlosti. Hvala ti lijepo, još jedan. Zamjena. Zahvala. Zahvaljujem se na ovim lijepim riječima, a kako je sam direktor rekao da nije sve bilo idilično, tako i naši počeci nisu bili idilični. Branko je rekao, pa pogledajte koliko ljudi ima ova firma, a ja bih rekao da je tamo 2000, možda prva, druga godina, bilo i više tih ljudi. Možda ćete vi upitati kako. Pa baš zbog te idile koje, kad smo napravili jedan veliki posao sa vatroprometom, onda kaže direktor, pa svima na tako veliki posao neku simboliku moraš i ti da imaš od vatroprometa. Ja sam došao, hvala, ali ja tu simboliku ne primam, ispustio sam slušalicu, telefonsku. Nakon toga je došao Ivica Barić ili Ante, ne sjećam se njih dvojice. Ja kažem, pa ako već direktor toliko uporan i želi nešto, ja sam spreman primiti tu simboliku, ali neka to osjeti moja postrojba. Pa šta predlažeš? A ja kažem, pa predlažem majice. Smijemo napisati na njih vatropromet? Pa smijete. Direktor je za svih 120 uposlenika po 2 majice kupio i napisao vatropromet. I te godine na svim požarima otvorenog prostora, posebno nakon intervencije, svi su imali majice vatropromet. I tako se obitelj vatroprometa sa ovih 20 ili 5 povećala na nekih 160, odnosno i više djelatnika. Pa rekli su, pa u Splitu ne gasi idu splitski vatrogasci, nego vatropromet. Pa eto, samo radi sjećanja. Bravo, bravo. Lijepa priča, lijepa anegdota. Pozivamo sada gospodina Damira Juzbašića, ravnatelja Ravnateljstva za robne zalihe, da također primi zahvalnicu od našeg domaćina. Hvala gospodinu Juzbašiću. Isto ono što je rečeno za gospodina Felicija, tako hvala i njemu i ranijem ravnatelju te ustanove. Sa njima evo imamo nekoliko zadnjih godina zaista lijepu suradnju i hvala im na tome. Nenade, trebao je ovdje biti s nama i gospodin Gregorić, jel tako? Naš Franjo danas ima rođendan, nije mogao doći, ali molim evo jedan veliki pljesak i rođendanska čestitka vatrogascu u srcu i duši, čovjeku koji je zadužio vatrogastvo. Izvoli, Nenade. Evo ovako, dr. Franjo Gregorić bi došao ovdje, međutim on ima jednog velikog prijatelja, a to je i moj veliki prijatelj, i Tuckov veliki prijatelj, i vaš veliki prijatelj, magistar Teodor Friski. On iz solidarnosti, zbog njega što nije išao on, koji se bori za život, nažalost, u svojoj postelji, kod kuće, nije došao ni Franjo Gregorić. Inače bi bili ovdje obojica, zajedno bi se radovali, doktoru Gregoriću bi svi zajedno zapljeskali za njegov rođendan, ali evo, on ima 79 godina, Friski ima 85. Pa evo, neka im je dug život i dobro zdravlje, koliko može biti. Ja bi sad pozvao na pozornicu izaslanika pokroviteljice, predsjednice Republike, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, saborskog zastupnika i predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, magistra Antu Sanadera, da pozdravi ovaj predivni skup.
Vidim, brk mu se je smiješio cijelo vrijeme, zadovoljan je. Nije bilo teško potegnuti iz Zagreba, doći i družiti se sa svojima. Magistar Ante Sanader. Evo. Dobra večer svima. Gospodine direktore, uvaženi Nenade, svi zaposlenici tvrtke, svi gosti, uzvanici, drage kolege, vatrogasci. Zadovoljstvo mi je i čast večeras, evo kao ste čuli u ime predsjednice Republike Hrvatske, pozdraviti direktora i ovu firmu, čestitati im na svim uspjesima. Isto tako u ime Hrvatske vatrogasne zajednice i svoje ime također se pridružujem čestitkama. I evo želim prvo čestitati za sve ovo što je do sad napravljeno, ovaj vaš 20. rođendan i zaželiti daljnji uspjeh u radu ove tvrtke. Evo, ja sam vezan za tvrtku, nisam poslovno, ali vezan sam preko Barića, on je mene upisao u vatrogasce. Kad smo bili klinci u srednjoj školi, onda me upisao u vatrogasce, evo tako sam ja vezan sa ovom tvrtkom i sa Barićem. Čuli ste koliko lijepih riječi večeras ovdje rečeno i tu se jasno pokazuje i vaše prisustvo, broj vas koji ste večeras došli ovdje, potvrđuju to prijateljstvo koje se napravilo osim onog poslovnog dijela iz ovih govora koje smo čuli od ljudi koji su govorili sami, a i oni koji su preko filma se obratili koliko je tvrtka Vatropromet u stvari napravila prijateljske kontakte sa našim društvima, sa vatrogascima, s pojedincima, sa starim vatrogascima i pokojnim vatrogascima i to je ta tajna uspjeha očito ove tvrtke i ja nisam baš doživio da neke druge tvrtke prave ovakve proslave. I vidio sam u Nenada tamo da je on praktično počasni član, koliko, 50 društava zajednica, koliko? 55 društava i zajednica i to potvrđuje to prijateljstvo i taj kontakt naših vatrogasaca i ove tvrtke. Sigurno da tu ti prijateljski odnosi su rezultirali i dobrim poslovima i dobrom suradnjom i to je svako za svaku pohvalu. Danas je borba za svako radno mjesto i sigurno je važno. Evo, nama ovdje u Splitu da 4 čovjeka rade, mogli su to novci otići negdje vani ili ko zna neki predstavnici koje kakvih tvrtki. Lipo je da je to naša hrvatska tvrtka, da koliko u Zagrebu i Osijeku, u Rijeci, ukupno 32 čovjeka rade na tim poslovima. To je svakako važno evo, i za naše gospodarstvo i da je ova tvrtka preživjela 20 godina. Tu je velika konkurencija i sigurno nije lako preživjeti na tom tržištu. Evo, zato treba čestitati još jedan put i Nenadu osobno, njegovoj obitelji koji su stali i osnovali ovu tvrtku, kao i svim zaposlenicima, kako sam rekao, evo, i našim splitskima i sigurno ovim gore. Velika je uspjeh i tajna ove tvrtke da se sad zapošljavaju vatrogasci. To je važno i Ante i Barić, oni su stari vatrogasci, kao smo čuli i kako znamo mi koji ih poznajemo. Tako da je, evo, to je isto jedna tajna uspjeha ove tvrtke i nama je to posebno drago i to vatrogasci poštuju i uvažavaju i sigurno i to je jedan od razloga zašto je ova tvrtka tu i zašto je takav uspjeh napravljen. Evo, Nenad, ja ti želim svako dobro i tebi i tvrtci i da ova firma napreduje i da ostvaruje i dalje pozitivne rezultate. Evo, u to ime nek živi i Nenad i ova tvrtka. Živjeli sretno. Evo, ja se zahvaljujem na lijepim riječima gospodinu magistru Anti Sanaderu, našem predsjedniku. Surađujemo, evo čuli ste kolike već godine, znamo se i ja se nadam da ćemo surađivati i dalje. A samo da kažem jedan podatak, da se nadovežem na njega, firma Vatropromet od 32 djelatnika ima 15 vatrogasaca, dakle koji smo dosta aktivni u našim sredinama gdje živimo, radimo ili gdje smo članovi i na taj se dio jako ponosim. Dakle, od 32 zaposlenika polovica smo članovi vatrogasnih društava, dakle dio smo vatrogasne obitelji. Hvala. I firma Vatropromet ima oko 6000 partnera s kojima radi i ostvaruje ovaj svoj posao. Pozivamo sada gospodina Ivu Milatića, državnog tajnika u Ministarstvu energetike i zaštite okoliša, da se obrati svima nama. Jedan pljesak za gospodina Ivu. Poštovane dame i gospodo, izuzetna mi je čast večeras da sam tu s vama. Moje poznanstvo sa tvrtkom Vatropromet je proizašlo iz ravnateljstva robnih zaliha gdje smo prepoznali tvrtku koja ima ne samo dobre proizvode nego i dobru uslugu i dobre djelatnike i mislim da smo kao ravnateljstvo, evo i današnji ravnatelj to nastavlja i unapređuje, napravili dobru stvar za hrvatsko vatrogastvo.
Ono što je bitno ovdje za reći, evo ja sam sada na funkciji državnog tajnika za energetiku u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike. Na očigled možda biste rekli što to ima puno veze s vatrogastvom, a doslovno svaki segment našeg djelovanja ima veze sa vatrogarstvom. Zaštita okoliša jasno iziskira vatrogastvo, zaštita prirode, gospodarenje otpadom je neposredno vezano uz vatrogastvo, znate koje su opasnosti na našim odlagalištima uz vatrogastvo. Vodno gospodarstvo koje pokrivamo također je itekako tu bitno i jasno energetika, sve moguće vrste energije uz vatrogastvo idu. Ono što je ovdje važno napomenuti da ovo što radi tvrtka Vatropromet je definitivno nešto što je vrijedno za pohvalu i što je primjer ne samo u Republici Hrvatskoj nego i šire. Primjer da kapitalizam i tržna ekonomija imaju drugo lice, a to je ono što je Nenad i njegovi djelatnici apsolutno svaki dan šire. Znači nije osnovna poanta nekome nešto prodati, a da neko od vas nešto kupi, nego nekome nešto prodati na način da maksimalno ste angažirani. Ja imam evo slučajno iskustvo da ono što je prodano ministarstvu kada je bilo velikih problema recimo u Zadru za poplavu, sjećate se one katastrofalne poplave lani, kada su naše pumpe iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje pokrenute i kada su ljudi jednostavno zatečeni tom silnom tragedijom i nisu se još ni snalazili sa tim sredstvima, Nenadu nije bilo potrebno da ga zazove neko iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje ili neki križni stožer. On je poslao sve svoje djelatnike, jasno nije uopće to bio obavezan, niti mu je to ko platio. Na kraju oni su koliko, 2-3 dana tamo radili i to je sve funkcioniralo i to je sve išlo. Hoću reći, ovo što radi tvrtka Vatropromet je stvarno za svaku pohvalu, ta komunikacija s vama, s vatrogascima. Ja sam u 3 mandata bio načelnik općine Jelsa. Ja znam šta je vatrogastvo. Mi smo iz jedne garaže napravili vatrogasni dom i postrojbu, evo vi ste tu vatrogasci, znate šta je Jeršansko DVD, to je jedno od jačih DVD-ova koje na licu mjesta izađe sa 15 vagona vode i sa strašnom opremom. To smo napravili u zadnjih 20 godina, to se može napraviti samo sa velikom ljubavlju vatrogasaca, a mi koji smo bili tada na čelu i sada ljudi koji su na čelu, naša je uloga nabaviti pare, ali bez one emocije koju vatrogastvo ima, to je isto kao kada pjevate u crkvenom zboru, kao da ste u kulturno-umjetničko društvo, a vatrogastvo je još nešto više od toga. Ja sam imao prilike biti i po nekim drugim zemljama, gdje god dođeš, vatrogasci se ponašaju na isti način, nije bitno uopće jesu protestanti, katolici, pravoslavci, sve to isto funkcionira. Tako da u to ime, Nenade, želim ti, tebi prvo i svima vama puno osobnog zdravlja, puno uspjeha uz ovakav pristup kakav imate, zagarantiran je uspjeh i dao Bog da u Hrvatskoj u svim djelatnostima ima što više ovakvih tvrtki. Znači tvrtki koji imaju i socijalni i pedagoški i kulturni i svaki drugi pristup u svome radu i u tom smislu mislim da je budućnost vatroprometa i hrvatskog vatrogastva zagarantirana. Zahvaljujem se ovdje i svima, ujedno i pozdravljam sve nazočne, posebno izaslanika, predsjednice i našeg župana i sve to već 20 i više godina družimo i gospodina zapovjednika i svih. U to ime još jedanput svima želim uspjeha i Nenadu i svojim i njegovim djelatnicima još puno ovih obljetnica. Hvala. Poslije ovako lijepih riječi nema se šta ni dodati ni oduzeti. Zamolit ćemo sada gospodina Slavka Tucakovića, glavnog vatrogasnog zapovjednika, da i on kaže nekoliko riječi. On to uvijek dijelom pokazuje i kad je najkritičnije, uvijek je tu, uvijek pomogne. Eto, kao i uvijek, pravi vatrogasac. Dobro večer svima, poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske, gospodine i saborski zastupniče Ante Sanader, državni tajniče, ravnatelju, poštovani načelniče općine, načelnice općine, načelnice, ovdje svi načelnici prije svega, ali dozvolite mi da vas sve skupa pozdravim ispred ravnatelja državne uprave gospodina Dragana Vozančića u svoje osobno ime.
Međutim, ovdje pozdravljam i počasnog načelnika Hrvatske vatrogasne zajednice, mog prijatelja. Si mi dobro? Jesi. Drago mi te vidjeti ovdje. Međutim, dozvolite mi ipak na početku da pozdravim sve djelatnice i djelatnike vatroprometa. Ante, šta se smiješ? A je li? Dobro, vidim ja, nećeš se ti još malo smijati dok Bilogorka krene u akciju. Nećeš dugo. Međutim, evo, Nenade, zahvaljujem se i svim djelatnicima i čestitam 20. obljetnicu. Naravno, drago mi da sam ovdje danas sa vama. Naravno, pozdravljam vas i u ime svojega pomoćnika, gospodina Tomislava Vuke. I postoje 3 stvari. Zašto ste dobri? Ne zato što dobro pjevaš, to ćemo još vidjeti. Ne, ni zbog lopte. Danas nećemo sporta, to smo već odradili 2 puta, postajemo dosadni. Dobri ste jer imate dušu, jer imate povjerenje u ljude. Dobri ste zato što gledate u budućnost, a ne zaboravljate vatrogasnu povijest. Ne zaboravljate ljude. Zašto? Ni mi ih ne zaboravljamo u našim vatrogasnim organizacijama i zato ste dio nas. Povijest hrvatskog vatrogastva je veličanstvena. I zato slobodno mogu reći ovdje i vama i vašim djelatnicima poštovana hrvatska vatrogasna obitelj ili vatrogasna obitelji svih nas. Drago mi je ovdje da su ljudi iz Bosne i Hercegovine, vidimo imamo i Slovenku, ja sam neki dan bio na jednom koncertu u Republici Sloveniji, u Domžalama, jednom prekrasnom koncertu gdje su odradili jedan vatrogasni, dobrotvorni koncert za vatrogasce slabijeg imovinskog stanja i to rade svake godine. Bilo je jako dirljivo. Dirljivo je ovdje večeras biti, Nenade, s tobom, inače mi puno toga zajedno pričamo, radimo, odrađujemo, ali zaista kada je ovakav veličanstveni skup vatrogasaca ovdje, možemo reći vatropromete, hvala ti. Evo ja neću dužiti, znam da znate, kad dugo pričamo, nema toga, niko ne sluša dugo, 2-3 riječi kažem, no Ivo, samo ti gledaj gore, znam da ti onaj krvavi odrezak najbolji u životu, jel, kad to vidiš poludiš, jel, i tako dalje. Dobro, neću dužiti, hvala još jedanput, no međutim, postoji neka greška, Nenade, kod tebe večeras, rekao si da se družimo do kasnih sati, a to je do polnoći. Do ranih sati. To se kaže do kasnih jutarnjih sati, jel? Ili ranih večernjih, ne znam, to mi nije jasno. To ćemo morati pojasniti. Druga stvar koja mi nije jasna, ovdje predsjeda veličanstveno predsjedništvo ovdje iz Splita. A zašto je ovdje 5. član? Što mislite? Iz Zagreba. Da kontrolira. Bravo, Jelena. No, oprosti Ante, a ja te molim ovdje, ja bi ti ipak uručio jedan poklon svoje u osobno ime, jer donio sam ti jedan eliksir, ipak si ti tamo od mene, znaš, nije tebi lako, jer ti bi uvijek rekao i moja Bilogorka, jel' tako? S tim da je jučer imala drugu boju kose, danas sasvim drugu boju kose, ima ne znam koja je to prava, ali dobro, nema veze. To ćemo poslije ispitati, evo ja sam isto platio i porez i sve ono što je trebalo, pa evo tebi jedan eliksir crvene boje, da se osjećaš ugodno i da dalje vodiš uspješno ovu poslovnicu. A ovaj drugi je sa jednim malim dodatak, s obzirom da je Nenad malo stariji, pa njemu eliksira malo treba više, pa evo i njemu jedan mali poklon sa dodatkom. Šta smo se i vređa došli? I meni dozvolite, evo još jedan put, u stvari ima još jedan problem kod vatroprometa. Dok smo bili u Slavoniji, Slavonci vi ste najbolji, slavonski vatrogasac. Bili smo u Rijeci, vi ste Riječani, nema boljih. Došli smo ovdje, onda Ante najbolji. A čekaj malo, šta je sad tu problem? Onda sam shvatio, vatropromet je najbolji. Bravo, bravo. I meni zaista dozvolite svim vatrogaskinjama, suprugama vatrogasaca i muževima vatrogaskinja i svim vatrogasnim zajednicama, zapovjednicima, predsjednicima, dobrovoljnim društvima, svima onima koji su sudjelovali ove godine u gašenju požara, kažu mnogi nije ih bilo ih je jako puno, nego smo bili prebrzi.
pogasili smo osim onoga malo Orebića koji nam je pobjegao. Nadam se da je Nikša danas ovdje, obećao je doći. Preko svih medija se čulo da dolazi igrat nogomet, ali izgubit će. Evo, ja vam se zahvaljujem zaista svim vatrogascima iz kontinenta, iz priobalja koji ste zaista dali jedan veliki doprinos. Neće se Neno ljutiti jer on je davao doprinos tijekom cijele godine. Još jedan put hvala svima. Katica, najbolja si, vidim te. Eto, moram te spomenuti, da šta ću. Zaista hvala svima i neka vas i neka nas čuva naš Sveti Florijan i naravno idemo dalje u naše vatrogasne pobjede. Hvala. Hvala dragom Slavku, našem glavnom zapovjedniku. On uvijek ima lijepe riječi o nama, a ovo da je najbolja Slavonija pa Rijeka, nije to baš tako. Bila je prekrasna svečanost u Slavoniji, ali nisam ja rekao da je podružnica najbolja. Najbolja podružnica je splitska podružnica i točka. I to su svi rezultati pokazuju. Slavek je spomenuo jednog našeg velikog prijatelja koji se nalazi ovdje. To je gospodin Vinko Pošta. Već je 3. puta na našim feštama, na našim svečanostima, a ja ga ni jedan puta nisam pozdravio. Evo vidite, neko kaže 3. put Bog pomaže, ja se Vinku ispričavam. To je jedan od čovjeka kada je bio zapovjednik zapovjedništva Hrvatske vatrogasne zajednice tamo od davnih 92. 3. godine, 4. pa dok mu nisu prestali mandati, tamo negdje do 98. ili 9. godine, čini mi se, imali smo uvijek jako lijepu suradnju. Imao je u nas povjerenja, ostao nam je veliki prijatelj, iako danas možda nije toliko aktivan kao što je bio ranije, ali uvijek je uz nas sa nama. Hvala i njemu, i Zvonku Biškupu i svim ostalim legendama našeg hrvatskog vatrogastva. Jedan pljesak za našega Vinka Poštu. Ja bi ovdje sada pročitao jednu mail poruku koja je stigla, a dolazi iz grada Splita. Piše ovako: poštovani gospodine Radojčić, koristim ovu prigodu kako bih vam zahvalio na pozivu na proslavu 20. obljetnice podružnice Dalmatinski vatrogasac Split, koja će se održati u petak 12. listopada u hotelu Katarina s početkom u 17 sati. Već utvrđene obveze koje imam kao gradonačelnik grada Splita spriječavaju me, nažalost, odazvati se vašem cijenjenom pozivu, no koristim prigodu da vama i svim vašim suradnicima čestitam ovu veliku obljetnicu. Pridružujem se najljepšim željama za uspjeh u daljnjem poslovanju. Unaprijed se zahvaljujem na razumijevanju i srdačno vas pozdravljam. Andro Krstulović, Opara, gradonačelnik grada Splita. I mi njega pozdravljamo i ovom prigodom. Ja bi samo nešto htio dodati, a to je da i tom čovjeku želim ozdravljenje, da i dalje bude dugo na svojoj funkciji, ali najvažnije da bude sa svojom obitelji. Vjerojatno je i to jedan od razloga što nije sa nama, ali ja mu želim dug život i bolje zdravlje. Evo, hvala vam na pljesku koju ste mu uputili. Isto tako nam je se zahvalila kompletna vatrogasna zajednica Požeško-slavonske županije. Evo, tu je jedino njihov predsjednik, gospodin Željko Petrović sa svojom suprugom, koji su nam poslali jedno pismo. Nažalost, to je jedna županija koja je malo siromašnija, vatrogasci jedva krpaju kraj sa krajem i oni nas pozdravljaju, odnosno sve vas pozdravljaju. Ja im se zahvaljujem isto na velikom radu. Kažu, doći će sljedeće godine kada firma Vatropromet bude u Zagrebu slavila, ili u okolici Zagreba, slavila svoju 25. obljetnicu, dakle 4 stoljeća od osnutka i nada sve uspješnog rada. Evo, hvala i vatrogascima Požeško-slavonske županije. Branko? Idemo sad dalje. Rekli smo već na početku da je naša vatrogasna Lijepom našom krenula iz Petrijevaca, iz tog pitomog slavonskog mjesta, iz te općine iz koje nam dolazi i naš dragi prijatelj i načelnik, gospodin Ivo Zelić, pa molim jedan pljesak za našeg Ivu. Izvoli Ivo, pozdravi ti. Poštovane dame i gospodo, poštovani gospodine Nenade, meni je iznimna čast, zadovoljstvo pozdraviti vas u ime općine Petrijevci. Evo, krenuli smo iz Petrijevaca, drago mi je da sam danas ovdje, ali isto tako mi je drago da mogu pozdraviti sve djelatnike i evo sve vatrogasce. I što reći, čestitka Vatroprometu na ovih 24 godine, a posebno na ovih 20 evo ovdje u Dalmaciji, jer evo puno smo slušali o požarima, bili ste dobri, pravi, ali isto tako svi ostali vatrogasci su sudjelovali da bi spašavali imovinu, kako privatnu, društvenu.
Ono što vatrogasce krasi, ne samo da su u požaru, kad su poplave ili bilo koje druge nedaće, vatrogasci su uvijek prvi. Evo, hvala vam i čestitka svima. Što reći večeras? Lijep pozdrav iz Slavonije. Pozdravljam vas evo u ime ovih ovdje nazočnih mojih prijatelja, one domaće što je bila općina Petrijevci, vatrogasna zajednica grada Valpova i općine Petrijevci. Evo, sve skupa vas još jednom lijepo pozdravljam, a na kraju hvala što ste nas pozvali. Evo, očekujemo vas vrlo rado, sve vas ponovo u Slavoniji, Petrijevcima, Valpovu. Hvala i lijepo i ugodno da se zabavljate večeras. Hvala načelniku gospodinu Ivi Zeliću. Iz naše Slavonije, drage Slavonije, dolazi nam zaista velika skupina vatrogasaca. Evo, došli su nam dečki iz DVD-a Otok, iz DVD-a Njemci. Znate koliko je to kilometara odavde? To je tamo na granici skroz. Dolaze nam vatrogasci iz Osječko-baranjske županije, Varaždinske županije i svih drugih. Hvala vam zaista na tome. Branko, možemo dalje. Ali imamo odlične ceste, pa možemo brzo stići, je li tako? Ja bih sad pozvao gospodina Stjepana Ptičeka, zamjenika predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice. Da, imali smo želju da nam se pravi vatrogasac. Da se predsjednik Sanader ne obraća 2 puta, da nam se obrati zamjenik predsjednika koji je obećao doći, ali on ima preko sutra jedno natjecanje u Zaprešiću za koje ste svi čuli, pa je vjerojatno oko toga angažiran. Ja bih molio svog predsjednika Miju Brličića da uzme riječ umjesto gospodina Ptičeka. Mio, daj nam malo i ti kaži. A kad ćemo onda biti već u Trebarjevu, tamo kad ćemo biti desnom, pa onda... Evo, hvala lijepo. Evo, ja ću iskoristiti priliku da se u ime, kao što sam najavljen, svih predsjedništva Hrvatske vatrogasne zajednice, svih ovdje prisutnih vatrogasaca koji su došli ovdje da zajedno proslavimo ovu 20. obljetnicu, zahvalim firmi Vatropromet, ovdje poslovnici, ali posebno našem Nenadu Radovičiću, koji uvjetno i vidite i član mog DVD-a Desno Trebarjevo, što je još veća čast i zadovoljstvo da mogu biti ovdje i da im mogu zahvaliti na svemu onom što su napravili u vatrogastvu Hrvatske i što rade, sponzoriraju i sudjeluju na svim obljetnicama koje vatrogasci imaju. Evo, pozdravljam ovdje, da ih pojedinačno ne nabrajam, sve visoke ovdje goste i uzvanike i svima želim da se poslije ovog službenog dijela dobro zabavimo i proslavimo ovu obljetnicu. Hvala lijepo. Hvala našem i predsjedniku Hrvatske vatrogasne zajednice. Nije uspjelo da nam govori Ivu Franušića da nam drži govor. A pa to bi bilo onda lijepo, Ivo. Odi onda, ajde, nije problem. Odi. Evo, pozdrav vas svih skupa ispred Dalmacije, 4 županije dalmatinske. I evo, zahvaljujem se Vatroprometu što smo tu danas i naravno Vatroprometu Dalmatinski vatrogasac i nadamo se daljnjoj suradnji i u buduće. Hvala vam. Naravno, hvala Dalmaciji. Prije jedno 10 godina bio je strašan požar dolje negdje oko Žube Dubrovačke ili još južnije i onda me nazvao netko, više se ne sjećam koji zajednice. Ja sam u pola noći sam natovario kombi pun cijevi jer im je to nestalo dolje na požarištu i osobno sam dovezao ujutro to u DVD Župa Dubrovačka. A prije nekoliko godina bio sam na Lastovu na godišnjem odmoru, nazvao je, da li Ivo je baš ovaj govornik prije mene je nazvao, kaže Neno, sve gori, bilo je ovoliko na mojoj Toyoti pepela, kaže šta da radimo, nemamo cijevi, ovo ono, ja Ante u Zagreb, tamo su natovarili kombi, cijelu noć je kombi vozio i ujutro na požarištu su dečki imali cijevi. Evo, jednim malim dijelom i to je Vatropromet. Bravo. Evo polako privodimo kraju ovaj prvi svečani dio obilježavanja 20. obljetnice dalmatinskog vatrogastva. I ja ću samo reći da nakon ove svečanosti slijedi svečana večera i druženje uz muzičku potporu Next Banda iz Splita. A ja ću zamoliti sve drage goste da na 20-ak minuta izađu iz sale, ali ne još,
nego kad bude sve gotovo, a gotovo je kad naš Nenad kaže da je gotovo, onda on to je tu vrhovni zapovjednik i čekaj, još nisam sve pročitao, a predložit ćemo vam da popijete aperitiv ili da pak do svog automobila odnesete ove prigodne darove koje su naši domaćini, Vatropromet i njegovi djelatnici pripremili u ovim prigodnim vrećicama. Također molim sve goste koji su donijeli poklon poduzeću Vatropromet da to učine ispred svečane bine gdje će biti djelatnice Vatroprometa koje će preuzeti poklone. Evo, hvala Branko. Dakle, dame i gospodo, sestre i braćo vatrogasci, evo još samo jedan ili dva muzička broja i mi ćemo se onda pozdraviti ovako na svečanoj sjednici. Ja vam se još jedan puta zahvaljujem na vašem dolasku. Želim vam sretan put vašim kućama. Znamo da je sad malo kasnije i utakmica nogometna, igramo protiv Engleske, nažalost bez gledatelja, ali evo, ko želi ostati sa nama, mi ćemo biti preradosni i preveseli, a kako je rekao Slavko, ostaćemo do kasnih jutarnjih sati ili ranih, više ne mogu ni ja to razumjeti, ali u svakom slučaju hvala vam na vašem dolasku, mi ćemo se truditi da i dalje budemo jedna firma koja je vama na usluzi od 0 do 24, 365 dana u godini i to na svim područjima Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Znate, svak je rođen u nekoj domovini, ja sam rođen u Hrvatskoj, u Zagrebu, u Petrovoj bolnici i mogu vam samo reći jedne stihove Silvija Strahimira Kranjčevića. Molim samo Klapu Pasiku i naše prvu mandolinu i prvu violinu da malo dođu ovdje, a ta pjesma od Silvije Strahimira Kranjčevića kaže ovako: ja domovinu imam, jer u srcu je nosim, i brda joj i dol, gdje rajda ovaj prostrem, uzalud cvijet prosim i gutam svoju bol. Slobode koji nema, taj o slobodi sanja, ah ponajljepši san. Jedna je Hrvatska. Molim jedan pljesak za djelatnike Vatroprometa, evo ih, svi su ponovno na pozornici.
zapovjednika javne postrojbe iz Mostara. 3, 4, sad. Postoji obala gdje more je čisto, daleka obala. Stjene su gole, a djevojke isto, daleka obala. I kažu daleka, daleka obala nas mami, daleka, daleka obala. Oborita riba iz mora ne gleda, daleka obala. Ja bi je oborio, a ona se ne da, daleka obala. I pevam daleka, daleka obala nas mami, daleka, daleka obala. Pred obalom igraju se 4 morska pasa, daleka obala. Koga oni popapaju, tome nema spasa, daleka obala. I kliču daleka, daleka obala nas mami, daleka, daleka obala. A sad čujte ovo. Valovi šume, a brni strah cvate, daleka obala. Ruski špijuni me obalom prate, daleka obala. I šapću daleka, daleka obala nas mami, daleka, daleka obala. Daleka, daleka obala nas mami, daleka, daleka obala. Hvala vam lijepo. Bravo, bravo! Nenad Radojčić, svestrani i umjetnik i najbolji poslodavac, kažu bar ovdje u zaposlenici Vatroprometa. Započeli smo ovo naše druženje, još će Neno nešto reći. Evo ovako, hvala Toniju, hvala Margariti, hvala Klapi Pasika, hvala svima. Još bi se samo htio zahvaliti ovom hotelu Katarina, čiji su ljudi zaista napravili zaista jednu veliku stvar vezanu za organizaciju, pa bi molio gospođu Margitu da primi svoju zahvalnicu. Gospođa Margita. Bez Margite ne bi bilo ništa. Dok Margita dođe, ja ću reći Kao- samo na 20 minuta ćemo vas zamoliti da napustite dvoranu, Evo Margita, izvoli. kako bi se stolice premjestile za ove prekrasno uređene stolove. Imamo li još? Molim Klapu Pasika, kako si rekao? Pasika. Pasika. Ljudi moji, ima nas ovdje iz raznih dijelova Lijepe naše. Da li znate što znači riječ pasika? Vi koji ste iz Dalmacije znate, vjerujem. To je onako komad zemlje koji se otme kamenu. Ja moram priznati da sam proveo djetinjstva ovdje u Dalmaciji, djeda moje tu iz Klis Kose, znate i sami gdje je to. Nanosao sam se mošura, škaje i škaje da bi oslobodili malo zemlje za posaditi vinovu lozu ili pak smokvu ili maslinu. Evo, zato su ovi momci tako vrijedni i stasiti. Puno škaje su se nanosili u mošurima, jel tako? Evo, još jedan veliki pljesak za Klapu Pasika iz Kostanja. Imamo još samo jednu zahvalnicu. Šećer uvijek dolazi na kraju, iako baš i nije neki šećer. To je naš voditelj Branko Uvodić. Danas je imao 2 servis greške, ali on je voditelj u usponu, znate, život je pred njim, prema tome nema problema. Ja ga molim da primi zahvalnicu. Brojimo greške, a? Pa kako nećeš raditi greške ako ideš pješke, mislim, to je. Evo još jedno veliko hvala.
I zaista predivni ste i vjerujem da ćemo dočekati zoru ovdje. Evo ga. Srce moje, kucaj tiše, zastani na tren, da je slušam kako diše, da je slušam kako diše, da je slušam kada bude njen. Učen presu sam bio, u bršljanju džadina, i šokota sam pio, i sunce iz tamnina, i tako preko ljeta, ko nanosi Leandra, izležavam se srčkom na grani oleandra. I onda nek poteku istoriča linije, pretvorit ću se opet u bosinjak i smije, u čemprese i bršnjak, u sokove agala, na poljubce je budim kad pored mene spava. Budi noćas mirno more, ona bit će tu. Po pucanju moga bila, prepoznati ćeš ju. Srce moje, kucaj tiše, zastani na tren, da je slušam kako diše, da je slušam kako diše, da je slušam kada bude njen. I onda ne poteku istorjeća linije, pretvorit ću se opet u bosinjak i smije, u čemprese i bršnjak, u sokove agala, na poljubce je budi kad pored mene spava. Budi noćas mirno more, ona bit će tu. Po kucanju moga bila, prepoznati ćeš ju. Srce moje, kucaj tiše, zastani na tren, da je slušam kako diše, da je slušam kako diše, da je slušam kada bude njen, da je slušam kako diše, da je slušam kako diše, da je slušam kada bude njen. Nisam spavao, što mi radiš luda glavo, zbog tebe ja noćima sam nesretan. Moj živote, daleko si od ljepote, kad si bez nje rado bih te prodao. Jer ja u životu jedan dan živio bi kao kralj, živio bi kao kralj. Kada bi me ljubile, danže ljubile, tvoje usne nesrećo, tvoje ruke nevjero, šta mi radiš, osjećaš li to? Nisam spavao, šta mi radiš luda glavo, zbog tebe ja noćima sam nesretan. Moj živote, daleko si od ljepote, kad si bez nje rado bih te prodao. Jer ja, ajmo kumovi, u životu jedan dan živio bi kao kralj.
ljepoto me zvala, a tugu mi dala. Jedna žena plava, jedna žena plava. Jedini me zvala, a novce mi krala. Jedna žena plava, jedna žena plava. Prodao sam lude oči za te njene plave oči. Suze sam joj zasmedao, sad sam od života krao i nisam se pokajao. Suze sam joj zasmedao, sad sam od života krao i nisam se pokajao. Jedini me zvala, a tugu mi dala. Jedna žena plava, jedna žena plava. A šta? Ljepoto me zvala, a nije mi dala. Jedna žena plava, jedna žena plava. Prodao sam ljude noći za te njene plave oči. Suze sam joj zasmjedao, sad sam od života krao i nisam se pokajao. Suze sam joj zasmjedao, sad sam od života krao i nisam se pokajao. Pozdravi sve, sinje moje more, naše brodove, što po svijetu plove.